19 sati i 30 minuta, dobrodošli u Dnevnik. Sarajevo, zapalio se stan u stambenoj zgradi, poginula jedna osoba, evakuiran dio zgrade, požar ugašen. Hrvatska izabrala tko će zemlju voditi u sljedeće 4 godine. U 19 sati zatvorena birališta najneizvjesnijih izbora u povijesti. Prema izlaznim anketama, prve procjene rezultata izbora govore, SDP i HDZ izjednačeni. Drugi dan izbora za Hrvatski sabor i u Bosni i Hercegovini protekao bez velikih gužvi i problema. Mijanmar, održani povijesni parlamentarni izbori koji bi mogli označiti pobjedu demokratske oporbe i kraj čvrste vojne kontrole vlasti u zemlji. Rasvjetljavanje pljačke i ubojstva na Iliđi, sarajevsko županijsko tužiteljstvo zatražilo određivanje pritvora za 3 uhićene i 2 osobe za kojima još traga. Jedna osoba je poginula u požaru u popodnevnim satima u sarajevskom naselju Hrasno. Požar je izbio u stanu na 4. katu stambene zgrade. Lokaliziran je, a stanari zgrade su evakuirani. Požar je bio koban za mušku osobu koja je preminula. Na teren je izašla i dežurna tužiteljica, a uviđaj će biti obavljen sutra ujutro. Tada će biti poznat i uzrok požara. Požar je ugašen negdje oko 17 sati i 15 minuta, nakon čega su ušli u stan i u stanu je zatečeno beživotno tijelo. Dakle, nije još identificirana, a smrt je konstatirao ljekar za hitnu medicinsku pomoć. U požaru je lakše povrijeđena L.S., rođena 1974. godine, koja se na klinički centar Univerziteta Sarajevo javila zbog otežanog disanja. Kako nam je potvrđeno, ona će biti zadržana na observaciji. Hrvatska je izabrala u 19 sati, birališta su zatvorena. Večeras veći dio Dnevnika posvećujemo izborima za zastupnike u Hrvatski sabor. Već i prije samih izbora znalo se da će mrtvu trku voditi dvije najjače stranke, SDP i HDZ. Prema podacima izlaznih anketa koje su objavile nacionalne TV kuće u Hrvatskoj, SDP i HDZ su izjednačeni i prema ovim podacima osvajaju po 56 mandata u novom sazivu Sabora. Naše ekipe su u izbornim stožerima ovih stranaka. Uživo uključujemo naše novinarke Antoniju Avram i Adisu Ibrahimović. Antonija, prvo ćemo kod tebe. Kakve su prve reakcije u stožeru stranke koja je do danas, do jučer bila vodeća stranka u Hrvatskoj i koja je imala vlast? Pitanje na početku ovoga javljanja, ali pretpostavljam da pitate za reakcije. Pa ovdje se dogodilo ono što su svi najavljivali već neko vrijeme. Najavljivalo se da će ovi parlamentarni izbori u Hrvatskoj biti vjerojatno najneizvjesniji do sada. To se i dogodilo. Po 56 zastupničkih mandata ide na obje strane, tako da su za sada svi suzdržani i čeka se kraj noći i neke detaljnije informacije. Hvala ti, Antonija. U drugom izbornom stožeru, izbornom stožeru HDZ-a, nas očekuje Adisa Ibrahimović. Adisa, kakve su reakcije u tvom stožeru na ove prve izlazne ankete koje su objavile nacionalne TV kuće u Hrvatskoj? Muzika je tu, međutim, još nema te euforije, dakle, u štabu domoljubne koalicije nakon ovog izjednačenog rezultata sa najvećom suprotstavljenom koalicijom, to je Hrvatska rasta SDP-a. Međutim, domoljubne koalicije se svakako nadaju da će nakon zvaničnih rezultata koje će objaviti Državno izborno povjerenstvo večeras nakon 22 sata, stvari otići svakako u njihovu korist. Adisa, Antonija, ostanite sa nama. Hvala vam za sada. Vratit ćemo vam se za nekoliko trenutaka. Dakle, u Hrvatskoj su održani najneizvjesniji parlamentarni izbori u povijesti ove zemlje i prvi na kojima su birači koristili preferencijalni glas. Kako su predizborne ankete govorile, kako je malo vjerojatno da će bilo koja od dvije najutjecajnije stranke osvojiti većinu, čelnici SDP-a i HDZ-a su uvjereni da će koalicije okupljene oko njihovih stranaka formirati buduću hrvatsku vladu. Na 8. parlamentarnim izborima od sticanja nezavisnosti Hrvatske oko 3 miliona i 800.000 birača imalo je priliku da na skoro 7.000 biračkih mjesta u zemlji i inostranstvu odlučuje novom sazivu Hrvatskog sabora u kojem je 151 zastupnik. Izlaznost birača na ovim izborima do 16 sati 30 minuta je bila na nivou izlaznosti prije 4 godine, kada je iznosila 46%, objavio DIP. Do 16 sati je na biralište u Hrvatskoj izašlo 46,57%. Što bismo rekli da je do 16 sati glasovalo 1.508.825 birača.
Od hrvatskih zvaničnika među prvima na biralište jutros izašla predsjednica države, koja je nakon što je glasala uputila poziv građanima. Da daju svoj glas, jer danas biramo svoju sudbinu za sljedeće 4 godine. Ne očekuje mnogo, ali neke stvari bi se ipak mogle promijeniti, jer je mnogo Hrvatska opljačkana, pa se mora već konačno nešto dogoditi ako mislimo opstati. A očekujem da će biti bolje. Pa, ko pobijedi, vidjet ćemo. I dok predizborne ankete pokazuju kako je malo vjerovatno da će bilo koja od dvije najuticajnije stranke vlasti i opozicije osvojiti većinu dovoljno za formiranje vlade, lider SDP-a i HDZ-a su uvjereni u izbornu pobjedu. I što smo napravili, napravili. Dakle, ja sam zadovoljan, sretan, vjerujem da ćemo prevagnuti u ovim izborima i da ćemo pobijediti na način da ćemo formirati sljedeću hrvatsku vladu. Mi ćemo pobjednici, vidjet ćete to večeras, jel? Tako da sam naravno optimist, vjerujem da će biti velika izlaznost, vjerujem da će biti ovo jedna od parada demokracije koju Hrvatska zaslužila. Zanimljivo je da svoj glas iz prvog pokušaja jutros nisu mogli da daju bivša premijerka Jadranka Kosor i predsjednik Narodne stranke reformisti Radimir Čačić zbog problema sa ličnim dokumentima. Čačić je svoju ličnu kartu zaboravio kod kuće, a lična karta Kosor je istekla, a ona to nije primijetila. Vidjeli smo kako je protekao izborni dan u Hrvatskoj. Bit će napeto u izbornoj noći, osobito u stožerima dvije vodeće političke stranke. Slikom idemo prvo do izbornog stožera SDP-a. Dakle, Antonija, vidjeli smo ovi neizvjesni rezultati izlaznih anketa. Koje su stranačke informacije koje imaju u tvom stožeru? Očekuju li u SDP-u da će se večeras preokrenuti sve u njihovu korist? Pa naravno da će se ovi rezultati prvih izlaznih anketa mijenjati tijekom večeri. Sada zapravo tek počinje prava politička borba i sada počinje osiguranje potrebne potpore kako bi 76 zastupnika bilo uz jednu političku opciju, odnosno koaliciju, kako bi oni mogli sastaviti novu hrvatsku vladu. Što se tiče ovih prvih rezultata koji su do sada dostupni, jasno je dakle da po te dvije vladajuće koalicije na jednoj strani predvođeni SDP-om, na drugoj HDZ-om imaju isto mjesta i sada počinje osiguranje i ostalih glasova. Dakle, potrebno je još po 20 zastupničkih mandata. Mi u ovom trenutku razgovaramo sa našim gostom. S nama je Peđa Grbin, saborski zastupnik SDP-a i član glavnog odbora. Gospodine Grbin, kako komentirate ovakve rezultate? Jeste li vi u SDP-u zadovoljni? Dobro večer i pozdrav cijenjenim gledateljima. Naravno da ne možemo biti apsolutno zadovoljni ovim rezultatima, međutim činjenica je da smo ipak dobili veliku, rekao bih, izuzetnu potporu hrvatskih građana i birača i ona pred nas postavlja i veliku odgovornost za sljedeći mandat. Kako osigurati ostalu potporu kako bi evo SDP, odnosno koalicija koja ste na čelu, sastavila novu hrvatsku vladu? Gdje sada najviše vidite vaše partnere? Da li je to Most kojem po ovim rezultatima pripada 18 mandata? Pa, podsjetit ću vas da Hrvatska od 2000. godine u kontinuitetu ima koalicijske vlade koje su često sastavljene i od 6 i više političkih stranaka, a to će očito biti slučaj i u sljedećem sazivu Hrvatskog sabora. Mi ćemo razgovarati, ali prije nego što bilo kakvi razgovor moraju otpočeti, moramo znati i konačne rezultate. Činjenica da su ovo tek izlazne ankete, a iza ponoći će Državno izborno povjerenstvo objaviti već, možemo reći, konačnije rezultate iz kojih će se vidjeti kakav je stvarni raspored stanja u Hrvatskom saboru. Ukoliko ovakav ostane stvarni raspored stanja, onda je zasigurno Most najpoželjnije udavače, kako se to često kaže. Pa jasno je da ćemo morati razgovarati sa svima koji su na ovim izborima izabrani, a Most sa svojih 18 mandata se nameće kao politička opcija s kojom se zasigurno moraju vrlo rano početi konzultacije. Podaci koji su stigli oko 19 sati, dakle prvi podaci izlaznih anketa, su bez zastupničkih mandata koje se odnose na dijasporu i na manjine. Što u tom smislu očekujete? Pa mi već više manje znamo da je uobičajeno da HDZ dobiva praktički plebiscitarnu potporu u dijaspori, tako da tu ne očekujemo nikakvih iznenađenja. A što se tiče izbora za nacionalne manjine, to tek treba vidjeti. Podsjetit ću vas da je jedna od stranaka koja se takmiči, recimo to tako, za glasove nacionalnih manjina s nama u koaliciju u 9. izbornoj jedinici, to je Samostalna demokratska srpska stranka. A s obzirom na sve ono što je za našeg mandata učinjeno po pitanju zaštite ne samo nacionalnih, nego svih ostalih manjina u hrvatskom društvu, mislim da s pravom očekujemo njihovu potporu i podršku. U svakom slučaju treba čekati kraj noći za neke konkretnije informacije. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme za nas. Hvala na pozivu i još jednom pozdrav cijenjenim gledateljima.
Mi još jednom, dakle, na kraju recimo, trenutni rezultat je potpuno izjednačen između dvije vodeće koalicije. Državno izborno povjerenstvo Republike Hrvatske od 22 sata počinje objavu prvih neslužbenih informacija, pa bi tada moglo biti jasnije tko će imati bolje startne pozicije kada je u pitanju trka za formiranje vlasti u Hrvatskoj. Hvala ti, Antone, na uključenju. U Dnevnik bit će ovo duga neizvjesna noć. Iz SDP-a idemo u izborni stožer HDZ-a gdje nas očekuje Adisa Ibrahimović. Adisa, čuli smo sada, u HDZ-u nisu apsolutno zadovoljni ovim izlaznim anketama, ovim rezultatima, ali kažu su uvjereni da će oni formirati novu vladu. Što kažu u tvom izbornom stožeru? Kakva je tamo situacija? Očekivano, vrlo je malo reakcija u ovom trenutku. 76 mandata, koliko je prosta većina u Hrvatskom saboru, daleko od onoga čime trenutno raspolaže domoljubna koalicija, to je 56 mandata, nezvanično naravno. Izgleda da pravi posao u stvari tek slijedi nakon prebrojavanja glasova, ali svakako ćemo o tome malo više sa našim gostom, gospodin Miro Kovač, međunarodni tajnik HDZ-a. Gospodine Kovač, dobro vam večer, izjednačeno, šta sada? Pa ovo su izlazne ankete, mi se sjećamo izlaznih anketa i za izbore predsjednika Republike iz 2011. i 2007. godine. One nisu vjerodostojne, mi čekamo iz našeg iskustva, treba sačekati rezultate koje će prezentirati Državno izborno povjerenstvo i očekujemo pobjedu HDZ-a na ovim izborima nakon što Državno izborno povjerenstvo objavi te rezultate. Koliko mandata konkretno očekujete? Može li se o tome pričati, broju mandata koje očekujete? Ne mogu govoriti o broju mandata, mogu reći da će biti više od ovih projicijenih 56. Očekujemo više mandata i očekujemo konfornu razliku nakon što čujemo svi od povjerenstva državnog izbornog koliko će ih biti. Očekujemo pobjedu, očekujemo da ćemo biti pobjednici ovih izbora. Moram da vas pitam, izvjesno je da će biti koaliranja. Evo, ko su potencijalni partneri? Postoji li eventualno neka mogućnost ujedinjenja sa SDP-om možda? O koaliciji ćemo tek razgovarati nakon što saznamo rezultate izbora. Mi ih još ne znamo. Kada budemo vidjeli koliko mandata imamo, a mi očekujemo pobjedu na izborima, onda ćemo razgovarati o tome jesu li potrebni koalicijski partneri i koji bi to mogli biti partneri za sastavljanje Hrvatske vlade. Da li bi to ikad mogao biti SDP? Mi ne razmišljamo trenutno o nikakvoj koaliciji, trenutno imamo svoju koaliciju i očekujemo da će biti dovoljno mandata da budemo pobjednici i da sastavimo kao takvi novu hrvatsku vladu. Moram da vas pitam i to, ako pobjedite naravno na ovim izborima i sastavite tu vladu, kakva će politika biti prema Bosni i Hercegovini, prvenstveno prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini? Mi ćemo nakon pobjede na izborima za Hrvatski sabor i nakon što sastavimo hrvatsku vladu voditi jednu vrlo proaktivnu politiku prema Bosni i Hercegovini. Mi želimo da Bosna i Hercegovina ide što brže prema članstvu u Europskoj uniji. To je jedan vrlo kompleksan proces, mukotrpan proces, ali vjerujemo da je to jedino pravo rješenje, kao što je bilo za Hrvatsku, tako i za Bosnu i Hercegovinu i za druge zemlje jugoistočne Europi. A mi ćemo se na tom planu ponuditi kao pravi prijatelji i partneri, ali isto tako očekujemo da hrvatski narod u Bosni i Hercegovini bude zadovoljan i da bude u potpunosti, da bude faktički, ne samo da jure, da bude ravnopravan i sretan i zadovoljan. I kao takav će biti najbolji motor integracije Bosne i Hercegovine u Europsku uniju. Da li to eventualno znači možda treći entitet? Da li to podržava? Mi iz Hrvatske se ne miješamo u rješenja koje se tiču unutarnjeg uređenja Bosne i Hercegovine. Ta rješenja i to rješenje mora ispregovarati legitimni predstavnici svih triju naroda koji su konstitutivni, znači predstavnici Bošnjaka, Srba i Hrvata. I koje god rješenje bude ispregovarano, a bude nudilo ravnopravnost Hrvata u Bosni i Hercegovini, mi ćemo se zadovoljstvom prihvatiti i kao takvi ćemo pomagati da takva jedna stabilna, efikasna Bosna i Hercegovina sa održivim unutarnjim uređenjem što prije uđe u Europsku uniju. Hvala vam, gospodine. Hvala vam. Prema nezvaničnim rezultatima HDZ vodi u 9. izbornoj jedinici, tamo je nosilac liste upravo predsjednik Tomislav Karamarko. Evo, gospodin Kovač nije baš pretjerano govorio o tim mogućim koalicijnim odnosima, možemo reći samo što se u javnosti pričalo prethodnih nekoliko dana. Evo, iz Živog zida, iz ORAH-a, HDSSB-a su rekli da ne bi baš koalirali sa HDZ-om, sa domoljubnom koalicijom.
imala sam ga već. Nažalost, imamo određenih tehničkih poteškoća. Adisa, u svakom slučaju, hvala ti na uključenju. Bila je ovo Adisa Ibrahimović iz izbornog stožera HDZ-a. Dakle, čuli smo u javljanjima naših reporterki iz dva izborna stožera u Hrvatskoj. U SDP-u nisu apsolutno zadovoljni rezultatima ovih izlaznih anketa, ali su uvjereni da će upravo oni formirati vlast, dok u HDZ-u ne vjeruju baš ovim izlaznim anketama i kažu da će oni također formirati vlast, ali ne žele govoriti o koalicijama. Dakle, oni su prema ovim izlaznim anketama osvojili po 56 mandata. Ove dvije stranke slijedi MOST sa 18, koalicija predvođena IDS-om i PGS-om, te Živi zid sa po 3 mandata i HDSSB i koalicija Solidarnosti sa po 2 mandata. Vidjet ćemo kako će se razvijati ova izborna noć u Hrvatskoj, a oko 22.000 hrvatskih državljana u Bosni i Hercegovini puno očekuje od buduće vlade i novog saziva Hrvatskog sabora, osobito od troje predstavnika koliko ih daje 11. izborna jedinica. Na 33 birališta u Bosni i Hercegovini nisu zabilježene veće gužve kao ni problemi u izbornom procesu. Drugi dan parlamentarnih izbora i na 20 biračkih mjesta u Mostaru protekao je bez velikih gužvi i problema. Premda je za glasovanje bila potrebna prethodna registracija, glasači su to mogli učiniti i na sami dan izbora, no to nije izazvalo bilo kakve poteškoće. Lijepo vrijeme izmanilo je brojne Mostarce, državljane Republike Hrvatske, na birališta u velikom broju. Slično je bilo i s glasačima iz drugih područja poput Prozora Rame, Livna, Tomislavgrada. Svi su željeli iskoristiti svoje ustavno pravo i dati doprinos u izboru tri kandidata koji će ovdašnje Hrvate predstavljati u Saboru Republike Hrvatske. Očekivanja su velika svojim političkim ali i gospodarskim utjecajima, pomoći Hrvatima ali i Bosni i Hercegovini. Trebamo jedinstvo, a mislim nakon ovih izbora da ćemo biti baš jedinstveni i poslije toga. To bi džaba birali da ako neće pomoći. E. U kom segmentu bi oni mogli pomoći? Pa borit će se, a koliko će dati, to je pravo, vidit će se. Stabilna Hrvatska država je danas dobra, što do sada baš i nije bio neki slučaj. I u Generalnom konzulatu Republike Hrvatske u Mostaru zadovoljni su odzivom birača. Premda su danas zabilježene veće gužve u odnosu na prvi izborni dan, nije zabilježen niti jedan incident i sve se odvijelo bez problema. Ove godine smo iskustveno, stručno i kadrovski bolje ekipirani, tako da sam zahvalan i mojim kolegama iz Zagreba koji su nam došli u ispomoć i sve zaista odlično funkcionira, iznenađeni smo. Također su građani disciplinirani. Ipak zamjetna je potreba većeg broja glasačkih mjesta i u drugim gradovima ovoga dijela naše zemlje, budući da na području koje pokriva Mostarsko konzularno predstavništvo Republike Hrvatske živi i najveći broj hrvatskih državljana. 33 biračka mjesta u Bosni i Hercegovini za glasovanje za izbore u Hrvatskoj su zatvorena. Naše ekipe zabilježile su kako je protekao izborni proces i u Sarajevu, Tuzli i Banja Luci. U Sarajevu je za više od 3000 birača koji su imali pravo glasa za novi saziv Hrvatskog sabora otvoreno 8 biračkih mjesta. Od nove vlasti, kažu, očekuju mnogo. Što i svaki put očekujem, da bude bolje, da nam mnogi ljudi ne odlaze iz zemlje kao što se dešava u posljednje vrijeme. Drago mi je da sam obavila svoju građansku dužnost i nadam se da će najbolje pobijediti ih. Boljoj budućnosti nadaju se i oni koji su glasali u Tuzli, gdje su otvorena tri biračka mjesta. Očekivanja su velika pošto imamo kandidata sa naših prostora iz Bosne i Hercegovine i naše očekivanja su i nade da će ući u Sabor Republike Hrvatske. Nadam se da će nam donijeti bolje promjene, da će se narod odazvati na ove izbore i će se poboljšati budućnost. Birači u Banja Luci su poručili da nadležni trebaju više pažnje posvetiti razvoju ekonomije te zapošljavanju mladih. Trebaju da razmišljaju o narodu, seljacima najviše, o budućnosti, mladima, djeci da se iseljavaju. Neka zapošljavaju omladnu, da omladna ne ide dalje, da se ostaje tu. Na biralištima nisu zabilježene veće gužve. Prve neslužbene rezultate Državno izborno povjerenstvo Hrvatske objavit će u 22 sata. Rezultate i reakcije na izbore donosimo i našem trećem dnevniku koji je na programu oko 22 sata i 20 minuta.
Sarajevsko županijsko tužiteljstvo uputilo je Županijskom sudu prijedlog za određivanje jednomjesečnog pritvora za Amela Sejfovića, Nizamu Beširović i Harisa Hajrovića osumnjičene za pljačku Raiffeisen banke u četvrtak na Iliđi, nakon koje je ubijen slučajni prolaznik, biciklist. Tereti ih se za ubojstvo, pokušaj ubojstva i oružanu pljačku. Policija traga za još dvije osobe za kojima je raspisana tjeralica. Kako neslužbeno doznajemo, riječ je o Anelu Hajroviću, bratu Harisa Hajrovića koji je uhićen na granici s Hrvatskom i Rasimu Hajrudinoviću koji je u bijegu. Tužiteljstvo je za njih uputilo prijedlog za jednomjesečni pritvor, mjeru koja stupa na snagu prilikom njihova uhićenja. U tuzlanskom naselju Miladije pronađena je mrtva 57-godišnja Marica Grgić u svojoj obiteljskoj kući. Policija sumnja da je starica ubijena. Nakon obdukcije bit će poznat uzrok smrti. Tužiteljstvo Tuzlanske županije vodi opsežnu istragu. Kad sam došla na sobna vrata gdje ona tamo leži, onda sam stala, nisam smjela da priđem, bila sam da leži i potrebuške zatrpana jorganom zamotana i jastucima. Rješenje migrantske krize nije u humanitarnom djelovanju, nego u rješavanju sukoba. Poručeno je sa okruglog stola Kruga 99. Uvodničari o temi refleksije migrantske krize bili su bivši veleposlanik BiH u Kuvajtu Jasin Ravašde i zamjenik ravnatelja službe za poslove sa strancima BiH Izet Niza. Nakon ekonomske krize i njenih refleksija nastupila je dužnička kriza, a vanjske intervencije velikih sila zajedno sa unutrašnjim sukobima u Siriji prouzrokovali su nastanak migrantske krize, kažu iz Kruga 99. Smatraju da tu krizu trebaju riješiti velike sile, ali da je ovo problem svih građana i da niko ne smije biti posmatrač. Cijenu u zaustavljanju sukoba, cijenu u smislu rješenja migrantske krize u većoj mjeri trebaju da podnesu one zemlje koje su uzrokovale da ove krize dođe. Na nama, bez obzira smo mali ili srednji ili veliki, mi u ovom svijetu moramo svaki na svoj način raditi na rješavanju ove krize. Neosporne posljedice migrantske krize su jačanje desnice, porast ksenofobije, isključivosti, pogotovo kulturalne, i porast segregacije. Sve refleksije koje se dešavaju u Europi mogu se direktno ticati Bosne i Hercegovine. Zato je potrebno djelovati. Bosna i Hercegovina ne može biti samo slijepi posmatrač i gledati šta se dešava u regionu, nego će jednostavno iz svojih nadležnosti i svojih kapaciteta dati maksimalan doprinos kako bi bila dio rješenja evropske krize. Ukoliko bi došlo do priliva migranata u našu zemlju, iz službe za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine kažu da smo spremni odgovoriti, ali da je ključ u međuagencijskoj i međuregionalnoj saradnji. Vozač i službenik srbijanskog veleposlanstva u Libiji oteti su u toj zemlji, priopćilo je Ministarstvo vanjskih poslova Srbije. Službenici su oteti u gradu Sabrati u prijepodnevnim satima. Ministarstvo je objavilo službe sigurnosti, kako se navodi, čine sve da u kompliciranoj situaciji na terenu osigura više informacija i siguran povratak državljana Srbije. O otmici je srbijanski ministar vanjskih poslova Ivica Dačić razgovarao i sa libijskim kolegom. U Mijanmaru su održani povijesni parlamentarni izbori, prvi slobodni nakon 25 godina. Izbori bi, ocjenjuju analitičari, mogli označiti pobjedu demokratske oporbe i kraj čvrste vojne kontrole vlasti u toj zemlji. Preliminarni rezultati trebali bi biti sutra. Na izborima u Mijanmaru, bivšoj Burmi, koji su prema ocjeni posmatrača uglavnom protekli mirno, kandidirala se 91 stranka. Međutim, glavni favoriti su Nacionalni savez za demokratiju, koji predvodi Nobelovka Aung San Suu Kyi, i vladajuća stranka Unija solidarnosti i razvoja, bliska vojsci. Od oko 52 miliona stanovnika Mijanmara, 30 miliona njih ima pravo glasa. Od ranih jutarnjih sati ispred birališta su bili formirani dugi redovi građana koji su željeli iskoristiti pravo glasa. Nikada se prije nisam ovako osjećala. Ovo je najsretniji dan u mom životu. Očekujem da Aung San Suu Kyi pobjedi, jer samo ona može donijeti promjene u državi. Nikada nismo imali priliku da glasamo za osobu koja nam se sviđa. Danas smo imali tu priliku. Mnogi analitičari izbore smatraju testom koji će pokazati koliko će popustiti kontrola vojske nad civilnom vlašću i omogućiti tranziciju Mijanmara ka većoj demokratiji. Ipak od 664 mjesta u parlamentu koji bude konstituiran nakon izbora, 25% je rezervirano za ljude iz vojske. Vojska je osigurala i Ministarstva odbrane, unutarnjih poslova i granične kontrole. Predsjednik Mijanmara u
uoči izbora je obećao da će vlada i vojska poštovati rezultate. Na izborima održanim 1990. pobjedio je Nacionalni savez za demokratiju. Vojna hunta je poništila rezultate izbora, a Su Ći stavila u kućni pritvor. Oslobođena je 2010. nekoliko mjeseci prije nego je vojska vlast predala polucivilnoj vladi bivših generala koji su počeli reforme, otvorili vrata za izlazak iz međunarodne izolacije i održali izbore koje je stranka Su Ći bojkotirala. Kip Gospe postavljen je nedaleko od ulaza područne osnovne škole u mjestu Hodovo kod Stoca, odnosno isturenih odjeljenja osnovne škole Crnići i prve osnovne škole iz Stoca. Pošto područnu školu u Hodovu pohađaju djeca svih nacionalnosti, postavljanje Gospina kipa izazvalo je protivljenje roditelja učenika koji pohađaju nastavu po planu i programu na bosanskom jeziku. Roditelji djece koja nastavu prate na bosanskom jeziku nemaju ništa protiv Gospe, no ističu kako religijskim obilježjima nema mjesta u javnoj školi, te kako se takav čin direktno kosi s važećim zakonodavstvom koje propisuje da se vjerski simboli mogu izlagati samo u učionicama za vrijeme nastave vjeronauka. Neko privatno, namjerno, nenamjerno donese i postavi kip Gospe koji automatizmom mojih troje djece koji tu pohađaju školu i naših 20 djece koji pohađaju školu iz ovoga mjesta stavlja kao djecu ranga drugog, djecu drugog reda. Takav čin je u suprotnosti sa principom inkluzivnog obrazovanja na kojem Vijeće Evrope i Evropska unija već godinama rade zajedno s BH vlastima s ciljem da škola bude prostor u kojem se sva djeca mogu osjećati dobrodošlo. Postavljanje religijskih simbola jedne zajednice u prostor javne škole se jasno protivi principu inkluzivnog obrazovanja. To je čin koji isključuje. Saradnja dviju škola na Hodovu je veoma dobra. Djeca učestvuju u zajedničkim priredbama i to ne treba remetiti, smatraju u prvoj osnovnoj školi u Stocu te pozivaju na reakciju nadležnih. Poduzeli smo sve aktivnosti koje su trebale, znači sve nadležne institucije su obaviještene. I sad čekamo, znači, odgovore svih tih institucija, prvenstveno od općine, od ministarstva. Načelnik opštine Stolac poručuje kako je kip postavila engleska humanitarna organizacija koja sarađuje s Međugorjem, te da ne treba imati političku konotaciju, no zbog pritužbi roditelja za kip Gospe vjerovatno će biti pronađen drugi lokalitet. I mi smo pokrenuli tu aktivnost da nađemo, da iznađemo rješenje koje neće nikoga vrijeđati i koje u principu nešto što neće, svako rješenje koje bi stvaralo raskol, nekakav dodatni, nam u ovom trenutku ne odgovara i ne želimo to raditi. Vijeće roditelja prve osnovne škole u Stocu poručuje kako neće odustati od zahtjeva da kip Gospe bude izmješten van školskog prostora, kako bi se sva djeca koja pohađaju školu u Hodovu osjećala dobrodošlo. Gledali ste Dnevnik, slijede Sport i Vrijeme. Hvala što ste bili s nama i lijep pozdrav.